Lijep pozdrav, dobro jutro iz Burnog Omiša. Evo, mi se javljamo pored jednog starog škvera, dakle brodogradilište koje gradi brodove i popravlja brodove, drvene, rade ručno, no još se nisu probudili i uputili u svoje dnevne obaveze radnici u ovome škveru. No, vratimo se kratko u dane vikenda na širem splitskom području. Bilo je zanimljivo, točnije u Postrani, održani su dani hrvatskog pršuta. Kad govorimo o pršutu, ponuđeno je najbolje od strane proizvođača koji imaju certificirane proizvode. Inače, standardni pršut sa poštivanjem domaće tradicionalne proizvodnje, kažu ponajbolje hrvatski izvozni proizvod i budućnost najpoznatije hrvatske delicije. Oni su, dakle, svi ti proizvođači su udruženi u klaster i dobili su nacionalnu zaštitu, a tijekom ove godine očekuju i zaštitu od strane Europske unije. Nakon, kako mi u Dalmaciji kažemo, dobre spize, riječ dvije o kulturnim zbivanjima, Filharmonija budućnosti, zanimljiva je manifestacija koja objedinjuje učenike glazbene škole u Splitu Josipa Hacea i Hrvatsko narodno kazalište u Splitu. Zajedno su održali koncert, znači profesionalni glazbenici iz kazališta zajedno s djecom polaznicima osnovne glazbene škole Josipa Hacea. Pomoglo je jednima i drugima, dakle stariji prenose iskustvo na mlade, mladi se suočavaju sa nastupom uživo pred publikom, kažu da je to posebno važno zbog, kako mi kažemo, razbijanja treme. Kad je o razbijanju riječ, bilo je i toga proteklog vikenda, jučer ujutro na autobusnoj stanici u Sukovišanskoj ulici u Splitu napadnut je vozač splitskog prometa. Čovjek je radio na svom radnom mjestu u autobusu i očito je bilo polemično kad je u pitanju karta, putna karta. S težim ozljedama prevezen je u splitsku bolnicu. Kako se doznaje, policija je jednu osobu privela zbog napada na vozača. Mi ćemo za sat vremena ostati u Omišu, idemo do Cetine, bit ćemo na ušću, provozat ćemo se barkom, saznat ćemo se kako se barkalioli pripremaju za predstojeću turističku sezonu. Do tada, lijep pozdrav. Naša ekipa splitska bila je na ušću Cetine jutros, evo što su snimili. Poštovani gledatelji, kao što smo i obećali, na ušću smo rijeke Cetine, točnije u Omišu. Pokušat ćemo saznati kako se barkalioli pripremaju za predstojeću turističku sezonu, no prije toga riječ dvije o povijesti ovog kraja. Niko nije pozvaniji, niko ne zna više od mog sugovornika Joze Marušića, kažu najstariji živući Omišanin po ocu i po materi. Je li to točno? Je, točno je. Po ocu i po materi, majka mi je iz Popeovice Baučićka, otac Marušić, od poznate familije Marušić. Evo Joze, kad govorimo o Omišu, ovom ušću, iza vaših leđa prolazi nam Omiš, idemo do Omiške Dinare. Dakle, zašto je ovaj kraj važan i zašto je zapravo Cetina Omišanima važna povijesno? A povijesno je važna i zbog toga što su stari Omišani, Omiški gusari u biti, imali ovdje zaštitu koji su napadali metačke brodove i tako. I doli postoji jedan most, mostina se zove, zidina koja je ispod vode jedan metar. I tako kad bi ove sagite, lagani brodovi, riječni, bježali ispred sile od Mlečana, onda bi oni, ne znajući gdje je prolaz, nasukali bi se, onda bi lakše dotukli ovi omiški gusari. To je bila jedna zamka, ali evo, ovaj stari dio Omiša je posebno atraktivan. Niste mi kazali, a obećali ste mi reći, što je ispod nas, dakle, koja riba obitava na ovom području? Ovdje vam je bilo flora od rijeke Cetine. Ovdje se vatali lubini od 12-13 kila, cipale, na tone su se vatale, pastrva, čak i losos je ovdje dolazio. Da. Joze, hvala vam lijepa, mi imamo vrijeme, a vrijeme je novac. Moramo mi do Ivice Vlahovića. Naš barkariol će nam kazati što se sad događa kad su pripreme u pitanju. Ste spremni za sezonu, što očekujete od ovog ljeta? Evo, ja sam spreman za sezonu, kaj svake godine. Naime, nama su prve laste za Uskrs. Ova sezona, kako je počela, otprilike na nivou i prošle sezone. Znači, nema razloga za zabrinutost, sve ide kaj svake godine. Omiški barkarioli su poznati po tome što sa ušća Cetine voze turističke ture dublje u Cetinu. Do gdje vozite? Idemo Radman-Mlinice, to je klasična ruta.
99% prijevoza se obavlja Omišu Radovane Mlinice. To ima nekih, imate nekih 7 km, 40 minuta pri brzini od 6 milja, to je neka 5-6 milja, to je neka standardna brzina. Kakve su reakcije gostiju? Pa gosti su oduševljeni, jako se sviđa izlet, nije zahtjevan izlet, baš se u prirodi se relaksiraju i taman traje toliko da ono, se oni mogu dovoljno opustiti, a da nije jedno predosadno. Kolika je temperatura ljetne Cetine na Radmalovim Mlinicama? Pa negdje oko 16 stupnjeva. Znači za hrabrije je to ugodno, a? Pa može se, bez problema ljeti. Tamo lipo da ti ono malo od cirkulacija proradi, tamo kako treba. Hvala lijepa. Poštovani gledatelji, lijepo vas pozdravljamo s ušća Cetine i vas naravno očekujemo na nekom od izleta tijekom ljeta, a možda i kasnije. Do tada, lijep pozdrav.